Evo, drago mi je da smo na Benkovačkom sajmu, jučer nakon predstavljanja liste kandidatkinja i kandidata HDZ-a za izbore za Europski parlament. Danas smo u posjeti i Zadarskoj županiji i Šibensko-kninskoj i večeras u Splitu, u velikom centralnom skupu, na kojem će biti kandidatkinja za predsjednicu Europske komisije, Ursula von der Leyen. Obilazit ćemo Hrvatsku sljedećih mjesec dana. Smatramo da imamo itekako kvalitetan program koji se temelji i na našim dosadašnjim postignućima i na razini aktivnosti zastupnika u Europskom parlamentu i potpredsjednice komisije i vlade, županijskih razina, Hrvatskog sabora, 12 sjajnih kandidata koji znaju što je Hrvatska danas, što su njene potrebe i kako kapitalizirati osnaženi međunarodni položaj unutar Europske unije, osobito nakon Schengena, europodručja, europskog stabilizacijskog mehanizma i niza postignuća, osobito velikih financijskih poluga za razvoj Hrvatske u ovom desetljeću. U tom kontekstu doći na tradicionalni Benkovački sajam, koji je svakog desetog u mjesecu, predstavlja jedan sjajan početak, vidite da smo tu među ljudima, koji su itekako dobre volje, željni razgovora, dijaloga, pozdravljaju naš uspjeh i pobjedu na parlamentarnim izborima i vjerujemo da ćemo to ponoviti sada još jednom uvjerljivo i na izborima za Europski parlament. Je li bilo razgovora jutros? Kako je to izgledalo? Formalno. Samo formalno? Formalno. Nije bilo na ugodnosti, dobar dan. Predali smo potpise, dakle, bilo je 48, moglo bi biti više. Riješili smo tu formalnost, to je prema Ustavu pretpostavka da se dobije povjerenje za mandatara. Meni je to već treći put na neki način uobičajeno. Ponovili smo ono što smo radili zadnja dva puta i sad ćemo u sljedećim danima krenuti u konzultacije za sastavljanje nove vlade. Konstituirajuća sjednica sabora je sazvana u četvrtak i obavit ćemo idućeg tjedna sve ono što je. Rukovali smo se. Nema hoće sad ovaj capak, capak nije ništa, to su sugerirali. Evo. Je to po vama bio jedan ugodan susret s predsjednikom? Bio je formalne prirode, to sve. Mislim, mi poštujemo Ustav, pa onda moramo i to raditi. Jel moramo, odnosno, jel možemo očekivati opet kohabitaciju? Mi cijelo vrijeme radimo u interesu hrvatskih građana, hrvatskog gospodarstva, radimo na gospodarskom rastu. Hrvatska danas ima 1.700.000 osiguranika. To je najveći broj zaposlenih ikada u Hrvatskoj. Danas ima Hrvatska samo 93.000 nezaposlenih. Dakle, unatoč toj sezonalnosti, mi smo sad povukli gotovo mjesec i nešto ranije, što znači da praktički svi koji žele pokazati interese i malo spremnosti za mobilnost mogu danas u Hrvatskoj naći posao. Revizija gospodarskog rasta u prošloj godini na kraju vidjeli ste 3,1%. Želimo da se i dalje stvaraju preduvjeti i za rast plaća, i za veće socijalne naknade onima koji su potrebni, da Hrvatska bude snažna, da u idućim godinama, osobito na ovom evropskom kontekstu, nakon one prosječne razvijenosti od 62% 2016. kad su preuzeli odgovornost na razini hrvatske vlade, da radimo povrh ovih 76% gdje smo danas. Najbolja usporedba, dakle, Mađarska je u Uniji 20 godina. Oni su na 76% razvoja Europske unije. Mi smo u Uniji 11 godina, sad će biti 1. srpnja, a mi smo već njih dostigli na 76%. Znači, moramo raditi na 80-82 i 24 godine, mislim da ćemo to ostvariti. Sve su pretpostavke tu, Hrvatskoj treba ozbiljna vlada, iskusni ljudi, oni koji će znati iskoristiti sve prilike, zaštititi nas u krizama i omogućiti dalji razvoj rast. To je ono što je cilj cijelog našeg programa i na razini Europske unije i na razini Hrvatske. I to veliko iskustvo koje sada imamo, da znamo kako osnažiti Hrvatsku, zato smo rekli da je ovaj naš program nazvan Hrvatska snažna i važna.